centra oko zakona, novog zakona o izbornim jedinicama. Kažu da su pozvali i vas, HDZ i vaše partnere, ali se niste odazvali. Zašto? Pa razlog nikoga nije ubijeno. Zakon će tek ugledati, zapravo prijedlog zakona će tek ugledati svjetlo dana za neko vrijeme. Nakon toga će biti u javnom savjetovanju sa zainteresiranom javnošću, bit će na saborskim odborima, odbor za Ustav, odbor za zakonodavstvo, bit će na plenarnoj sjednici. To je sve prvo čitanje, nakon vjerojatno ljeta, drugo čitanje u 9. mjesecu. Dakle, bit će još puno prostora i vremena za konzultacije i razgovore. Oni traže da zapravo sudjeluju u radnoj skupini da vlada do kraja ovog mjeseca imenuje radnu skupinu u kojoj bi bili predstavnici oporbe u podjednakoj mjeri zastupljeni kao i predstavnici vladajućih stranaka, a jednako tako i u redovima stručnjaka u toj radnoj skupini. Ja sam sad upravo rekao na ovom prethodnom pitanju i u ovom odgovoru, bit će jako puno prostora da sudjeluju i oni i njihovi stručnjaci za koje oni misle da mogu pridonijeti svemu tome, tako da je još jako puno vremena pred nama. Sad ne mislite da je bolje što se tiče povjerenja građana u demokratske institucije Republike Hrvatske, da razgovor bude uključiv. I više što znamo da odluka koja se definira ovim zakonom neće biti samo ograničena na jedan izbor. Dakle, govorimo o promjenama koje bi trebalo biti na snazi, ako budu kvalitetne, barem jedno 10 godina, ne mijenjamo baš svaki drugi dan izborne jedinice. Ne bi li bilo mudrije, a znamo i koliko nam građana iz ciklusa u ciklus manje izlazi na izbore i gubi vjeru u političke institucije Republike Hrvatske, ne bi li bilo blagotvornije od to povjerenje građana u institucije da se ovakva odluka donosi na nekoj široj platformi? Pa, vi ste isto svjedoci da jako teško postižemo konsenzus i oko drugih pitanja. Primjerice, malo pitanje, a veliko opet za društvo, pitanje referenduma, ustavnih promjena za referendum, već je jako dugo na dnevnom redu pa se ne možemo dogovoriti jer jedni žele jedno, drugi žele drugo. Znate i sami da je premijer Plenković nakon izbora pozvao oporbu ne bilo gdje, nego je pozvao vladu da dođu razgovarati, oni su taj razgovor odbili. Mi se nismo uspjeli dogovoriti niti oko onog pitanja koje u svijetu zapravo, čini mi se, barem onom kojem mi pripadamo, koje je opće prihvaćeno gdje je jednako stajalište svih, a to je da pružimo humanitarnu pomoć vezano za Ukrajinu, pa ste vidjeli da naš parlament tu nije mogu postići konsenzus. Ja još jednom ponavljam, dugi je put i velika je procedura oko ovog pitanja gdje mi sve ovo što ste vi rekli možemo ostvariti i napraviti jedan konsenzus. Ali neki prijedlog možemo i moramo svakako imati oko kojeg ćemo raspravljati. A gospodine Bošnjakoviću, da razjasnimo to malo. U kojem su točno odnosu radna skupina unutar HDZ-a, znači Šeks, Resler, Anušić i ministar Malenica, i radna skupina unutar Ministarstva pravosuđa, ministra Malenice, koja će taj prijedlog u jednakom odnosu kao radne skupine u svim drugim strankama. Radne skupine u drugim strankama isto predstavljaju i rade na nekakvom prijedlogu, predstavljaju ga javnosti. Biće i ovo predstavljeno vjerojatno javnosti u kome će i radna skupina raspravljati, a ne zaboravimo da i samo ministarstvo ima svoje potencijale i kapacitete koji mogu itekako stručno odgovoriti. Teoretski se može dogoditi da radna skupina ministarstva pravosuđa predloži drugačiji model od radne skupine. Teoretski je svašta pomoć. Teoretski je svašta. A ovo je li moguće? Ne znam. Ali rijetke su stranke koje u svojim radnim skupinama imaju ministra. A ministar je dužnosnik unutar HDZ-a i njemu nije zabranjeno sudjelovati u radnim skupinama unutar svoje stranke. Ali teško je onda uz tako postavljenu situaciju pretpostaviti da će biti nekih velikih razlika između onoga što ministar razmišlja, govori i predlaže unutar okvira HDZ-a i onoga što ministar razmišlja, govori i predlaže unutar okvira ministarstva. Ali to ne mora biti uopće tako kako ste vi postavili. Možda će unutar radne skupine biti neki dominantni razlozi koji će biti prihvaćeni. I možda će biti čak razlozi neki koji će biti prihvaćeni i u savjetovanju sa zainteresiranom javnošću i u plenarnoj raspravi ili u prvom
čitanju ili drugom. Puno još mogućnosti. Samo da nisam dobro shvatio. Vi tvrdite da je moguće da netko bude dominantniji od ministra unutar radne skupine u ministarstvu sa svojim prijedlozima, pa će onda ministar promijeniti svoje mišljenje u odnosu na ono što je možda izašlo iz HDZ-a, nije također ministar. Pa ja kad sam bio ministar, ja sam upravo volio takva rješenja koja kažu ne, niste u pravu, bolje je ovo. To mi je dalo zapravo za razmišljati. Vrlo često sam takve stvari, takve sugestije prihvaćao. Mislim da je moguće da ministar Malenica ide, ajmo to tako reći, a ne znam, to će vrijeme pokazati, to će vrijeme pokazati. Sad sam načelno rekao i odgovorio na to pitanje, a šta će biti, kako će biti, da li će biti ovako ili onako, pokazat će vrijeme. Hvala.